da sjećemo jednu nogicu Senadi, jednu nogicu Sandri, jednu nogicu Šemsi, pa mom malo Danisu, ako ostaje glava meni. Naziv kao čovjek je bio vrlo inteligentan i svi smo ga smatrali da je dijete bistro, pametno i iz malih djetinjstva je bio bistar. Međutim, to što se desilo, desilo, svakoga cijenio i poštivo. Tuzlanski cijeli kanton, Lukavački kanton, svi su ga poštivali, cijenili i bio je jako dobar sa svima. Ovo naselje, znači, nikad nije bilo poznato, niko nije znao za ovo naselje, dok taj film se nije odigrao i snimljen kad je on dobio tog srebrnog medvjeda. Međutim, kad je dobio tog srebrnog medvjeda, sva medija, ličnost, narod, svi su došli, znači, počeli smo biti popularni. Po treći put, zadnji put je ponovo tražio azil, htio je opet da vidi nešto, da pokuša, da vidi da djeci da neku budućnost. Nažalost, nije prošlo kako treba, dobio je odbijenicu da napusti zemlju što prije i da se vrati kući. Prije nego što je naziv došao sa treći put tamo u Berlin, čuo sam da je naziv imao dva moždana. Tako da sam ja htio što prije da moj otac bude pored mene i da bude tu sa mnom, jer nisam mogao dolaziti više puta da ga posjetim. Htio sam da bude tu, da vidim, da mu pokušam pomoć, da bude i njemu dobro ime i dobro pored mog oca. Borio se za svoju djecu, radio je, išao je, brao željezu, donio sivu, prodavao, nešto nabavljao, eto. Bio je primoran prodati medvjeda. Bio je, nije imao šta da jede. To zna čitav svijet, da on nije imao šta da jede. Šta ima od ovog željeza? Nema ništa. On ima četvero djece. Treba tu djecu sad raniti. Eto, njega nema sad. Ko će se brinuti o toj djeci? U dalje u budućnosti nazvoje djece, sve su djeca mala, ima bebu 7 mjeseci. Kako, od čega će dalje živjeti? Ja sam ne znam i nemam pojma. Išao sam u centar za socijalni rad u Lukavac. Obratio se da vidim neku pomoć, da im zatražim, da imaju stalno neku novčanu naknadu. Kad mi je žena rekla, samo sam zanijemio, nisam imao odgovora na tu njezinu odgovor. Kaže da budu mislili prije od čega će živjeti. To je katastrofa.